Pozdrav ljudi. Evo vidjeli ste onaj prošli video, tko je gledao, od onog pokušaja oranja. Ovo što sam prvi puta oro s ovim posavcem kojeg sam sređivo. Ali evo, taki sam kaki sam i vrag mi ne da mira. Ja sam nastavio orat. Orem ovo sojište gdje ću sijat pšenicu. Tu sam bacio gnojivo i evo sad, ne da mi vrag mira, malo pomalo, ja sam to evo skoro sve poorao. Oranje je katastrofa. Plug se ne da naštimat, pretvrdo je, presuho. Razmišljam šta mi je bolje, kako mi je bolje. Ovako sad kad to oranje nakisne, to ću istanjurat. Ne orem duboko, orem nekih. Da li je 20 cm. Evo da vam snimim i kako izgleda oranje. Znači, nimalo nije školski, niti je za neki primjer, ali evo, tako je kako je. Vidite koje su to gule, kamenje. Tako da evo, ne znam. Kažem, mislim da će biti bolje i lakše za pripremiti i ovo grubo oranje nego kad porem po mokrom. Evo, ostalo mi je još ovo tu, pa ću podići malo dron i to pokušati snimit. Čak sam evo i točak napravio dubinski. Nije obojan, evo sad sam ga stavio i došao sam to isprobat. Malo mi je ljepše orat sa točkom. Jedino je problem ovog točka što je premali promjer. I onda kad dođem gdje je kombaj baco slamu, ovo zna gurat dosta. Tako da vidjet ćemo da li ću možda gledat nešto da skombiniram na ovaj nosač neki drugi točak, ali o tom potom, ili možda ću probat po oglasima naći onaj originalni točak za plug sa onom sa onim navojem što se podešava, dubina i to sve, ali to ćemo evo još vidjet. Ovaj dio ovdje je prava katastrofa, ovdje plug jedva uđe u zemlju.
Evo, kad ne gledaš šta se dogodi, znači o tome pričam, evo. Bog te mazo. Znači ovo ovdje krene gurati, evo šta napravi. Nisam gledao. Evo, ovakve stvari me tako izbace iz takta i naživciraju. Evo sad kad on meni u prohodu od 150 metara 4 puta zaštopa, zapalio bi i plug i slamu i traktor i ostavio da gori i sjeo sa strane. Ali evo, sastavni dio posla. Dugo vremena sa ravnjakom nisam vadio jedinicu.
Evo, poro sam i ove uvrate. Na onoj strani neću orat jer tamo u produžetku je kukuružnjak i njega moram orat za jesensku sjetvu. Pa ću to onda u komadu te uvrate poorat. Sad sa tim kukuružnjakom nemam pojma šta ću. Hoću li to prije kiše probat poorat ili ne, nisam pametan. Za sad bi to bilo to. Nadam se da vam se ovo donekle svidjelo. Ne ide oranje lijepo, nije mi se dalo ni snimat nešto puno, ni napatio sam se i ja, i traktor, i plug, i poorano je, ali nisam ni malo zadovoljan kako to izgleda. Nadam se da će biti neke kiše, da se to može pripremiti, posijat. Jer ovo kako je trenutno, prognoza neće biti dobro. O tom potom, kad dođe vrijeme, vidjet ćemo. Za sada bi to bilo sve. Hvala vam na gledanju. Pišite komentare. Lajkajte video. Pretplatite se na kanal tko nije. I do sljedećeg videa. Lijep vam pozdrav.